Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli u video lekciju Imperfect namijenjenu učenicima 6. razreda. Aktivnim sudjelovanjem u današnjoj video lekciji moći ćete usvojiti Imperfect kao jednostavno prošlo nesvršeno glagolsko vrijeme, pravilno sprezati glagole u Imperfectu i samovrednovati svoj rad. Za taj rad bit će vam potrebni pribor za pisanje i papir. Tijekom video lekcije postavljat ću vam pitanja na koja ćete trebati odgovoriti i zadatke koje ćete trebati riješiti. Da biste to uspješno učinili, zaustavite video zapis onda kada vam postavim pitanje ili zadatak, razmislite o njemu, zapišite ga, riješite i ponovno nastavite s gledanjem. Na naš današnji istraživački put o Imperfectu odvešće nas Vila Kosjenka i Regoč iz istoimene bajke Ivane Brlić-Mažuranić. Pa stoga pročitajmo ulomak iz Regoča. Regoč. A bijaše među vilama jedna mala vila po imenu Kosjenka, koja bijaše ove noći prvi put sašla na zemlju sa oblaka. Kosjenka pak sađe sa zida i stade hodati po gradu studenom kao kos. Svoju vilinsku koprenu, bez koje ne mogaše poletjeti u oblake, bijaše svila oko ramena, jer nju čuvaše vrlo. Hoda Kosjenka tako po legenu, hoda i sve joj se čini da negdje mora naići na neko čudo u ovom gradu, koji bijaše tako čudesan i silan. No ipak ne vidi nigdje ništa nego silne razvaljene zidine i ne čuje ništa nego kako kuca kamen od studeni. Promotrit ćemo sada jednu izdvojnu rečenicu iz našega polaznog teksta. Svoju vilinsku koprenu, bez koje ne mogaše poletjeti u oblake, bijaše svila oko ramena jer nju čuvaše vrlo. Promotrite glagole koji su istaknuti u ovoj rečenici. To su glagoli mogaše i čuvaše. Možete li odrediti kakvi su ti glagoli prema vidu? Jesu li oni svršeni, nesvršeni ili dvovidni? Oba su istaknuta glagola u rečenici nesvršeni glagoli. To su dakle oni glagoli čija radnja duže traje u prošlosti, kojima se ne može jasno i točno odrediti početak i završetak radnje. Nesvršeni glagoli u našoj rečenici izriču prošlost. Znamo i to da su jednostavni jer se sastoje samo od jedne riječi. To nas navodi onda na zaključak da je imperfekt jednostavno prošlo nesvršeno glagolsko vrijeme. Sada zaustavite video zapis i zapišite definiciju imperfekta i primjer rečenice u kojoj su označeni glagoli u imperfektu u bilježnice koje ste pripremili na početku ove video lekcije. Budući da smo na primjerima objasnili što je to imperfekt, sada možemo vidjeti i kako izgleda sprezanje glagola pisati, nositi i tražiti u imperfektu. Imperfekt glagola pisati glasi: ja pisah, ti pisaše, on pisaše. Mi pisasmo, vi pisaste, oni pisahu. Imperfekt glagola nositi glasi: ja nošah, ti nošaše, on nošaše. Mi nošasmo, vi nošaste, oni nošahu. A imperfekt glagola tražiti glasi: ja tražijah, ti tražijaše, on tražijaše. Mi tražijasmo, vi tražijaste, oni tražijahu. Pozorno promotrite glagole čija je konjugacija prikazana na slikokazu. Zamjećujete li koji se dio riječi u glagolima pisati, nositi i tražiti ne mijenja tijekom sprezanja? U glagolu pisati nepromjenjivi dio riječi je pis, a u glagolu tražiti traži. Taj nepromjenjivi dio neke riječi
kao što već otprije znamo, zove se osnova riječi. Promatranjem imperfekta glagola nositi uočavamo da je glagolska osnova na koju su dodavani nastavci nos. Ta osnova poprimila je oblik nož jer su se na nju dodavali nastavci koji započinju glasom j. Možete li odgovoriti na pitanje kojoj se glagolskoj osnovi dodaju nastavci za tvorbu imperfekta? Kao što ste sigurna sam zaključili, za tvorbu imperfekta nastavci se dodaju prezentskoj osnovi. Promotrite sada još jednom imperfekt glagola pisati, nositi i tražiti i pokušajte odgovoriti na pitanje koji se to nastavci dodaju prezentskoj osnovi za tvorbu imperfekta. Primjeri koji ste malo prije pogledali prikazuju nam da se imperfekt tvori dodavanjem triju različitih vrsta nastavaka na prezentsku osnovu. To su nastavci ah, aše, aše, asmo, aste, ahu, jah, jaše, jaše, jasmo, jaste, jahu i ijah, ijaše, ijaše, ijasmo, ijaste, ijahu. Zaustavite sada video zapis i zapišite pravilo o tvorbi imperfekta u svoje bilježnice. Nakon što ste u bilježnice zapisali pravilo tvorbe imperfekta, u bilježnice zapišite i primjere tvorbe imperfekta trima vrstama nastavaka. Već smo čuli kako glasi imperfekt glagola nositi, no bilo bi dobro da ga promotrimo još jednom. Pogledajmo kako smo tvorili imperfekt toga glagola. Najprije smo obliku za treću osobu množine prezenta glagola nositi oduzeli nastavak e, pa smo od nose dobili prezentsku osnovu nos. Na tu smo prezentsku osnovu dodavali nastavke koji služe za tvorbu imperfekta. Nos plus jah i dobili smo nošah. Nos plus jaše, nošaše. Nos plus jaše, nošaše. Nos plus jasmo, nošasmo. Nos plus jaste, nošaste. Nos plus jahu, nošahu. U tom primjeru došlo je do glasovne promjene koja se zove jotacija. Glas j stopio se s glasom s i tako smo dobili glas š. Jedna se glasovna promjena dogodila i u imperfektu glagola peći. No pogledajmo najprije kako izgleda imperfekt toga glagola. Kako bismo ga tvorili, najprije smo načinili prezentsku osnovu. Obliku peku za treću osobu množine prezenta oduzeli smo nastavak u i dobili prezentsku osnovu pek. Toj smo pak prezentskoj osnovi dodavali nastavke za tvorbu imperfekta. Pek plus jah dobili smo oblik pecijah. Pek plus jase, jaše, pecijaše. Pek plus jasmo, pecijasmo. Pek plus jaste, pecijaste. Pek plus jahu, pecijahu. Dodavanjem nastavaka ijah, ijaše, ijaše, ijasmo, ijaste, ijahu, prezentskoj osnovi koja završava glasom k, taj se glas našao ispred glasa i. S obzirom da se glas k našao ispred glasa i, on je prema pravilima o provođenju glasovne promjene, koja se zove sibilarizacija, morao preći u glas c. Sigurno vam je već otprije poznato da je sibilarizacija glasovna promjena u kojoj glasovi k, g, h
kada se nađu ispred glasa i, prelaze u glasove c, z i s. Iz naših smo primjera mogli zaključiti kako se u imperfektu nekih glagola provode palatalizacija i sibilarizacija. Sada ćemo provjeriti jeste li usvojili pravila za tvorbu imperfekta. Zaustavite video zapis i riješite zadatak prikaza na slikokazu. U rečenice koje su istaknute u zadatku umetnute imperfekte glagola koji su napisani u zagradama. Zajedno ćemo provjeriti kako ste riješili zadatak. Za svaki točan imperfekt napišite si jedan plus, a za onaj koji je slučajno netočan napišite si minus. Tako ćete provjeriti što biste možda još dodatno trebali ponoviti ili uvježbavati. Pa pogledajmo napokon rješenja. Jučer gledah stare obiteljske fotografije. Uživah prisjećajući se svih divnih trenutaka koje sam proveo sa svojim najdražima. Bili su to dani kad se svi puno smijahu, družijahu i razgovarahu. Svaka fotografija priča jednu priču. A kad smo kod priča, prisjetio sam se mnogih koje mi pričaše baka. Sigurno i vi kao djeca tražija ste da vam pripovijedaju. Vjerujem da ste upisali točne oblike imperfekta i da ste zadovoljni time kako ste riješili ovaj zadatak. S obzirom da smo učeći druga glagolska vremena naučili i oblik glagola biti u tim glagolskim vremenima, naučit ćemo i imperfekt toga glagola. Znamo da je glagol biti pomoćni glagol koji služi za tvorbu nekih drugih glagolskih vremena. Tako će nam i njegov imperfekt isto u tome poslužiti. Imperfekt glagola biti ima dva oblika i pročitat ćemo i jedan i drugi njegov oblik. Ja bijah ili bijeh, ti bijaše ili biješe, on bijaše ili biješe, mi bijasmo ili bijesmo, vi bijaste ili bijeste, oni bijahu ili bijehu. S obzirom na to da smo objasnili sve što smo imali o imperfektu, predlažem da još malo vježbamo. Zaustavite video zapis i riješite sljedeći zadatak u kojemu ponovno trebate umetnuti imperfekte glagola napisanih u zagradama. Predlažem da i ovaj put, uspoređujući svoja rješenja s onima prikazanim na slikokazu, vrednujete svoj rad. Za svaki točno napisan imperfekt napišite se plus, a ako nekim slučajem bude i onih netočnih, za njih upišite minus. Ovako bi trebao izgledati vaš tekst. Učiteljica nam dade zadatak da pročitamo bajku Reguć. Bijah sretan što ću ponovno uploviti u čarobni svijet bajki. Moji prijatelji ne bijahu sretni. Tin bijaše ljut, jer smatraše da je prerastao bajke. Neva govoraše da bi šestaši trebali čitati ozbiljniju literaturu. Slažete li se vi s mojim prijateljima? Čitaste li vi bajke u 6. razredu? Uživaste li u njima? Vjerujem da ste točno riješili zadatak. Ako je nekim slučajem bilo pogrešaka u rješenjima koje ste napisali, ponovite još jednom sve što smo danas izrekli o imperfektu. Prisjetite se što je to imperfekt i načina na koji se on tvori. Ja vam pak želim zahvaliti na aktivnom slušanju video lekcije i rješavanju postavljenih zadataka. Srdačan pozdrav i doviđenja!